najljepši dan hrvatskog ženskog plivanja u povijesti. Sanja Jovanović ne samo što je europska prvakinja na 50 leđno, već i svjetska rekorderka sa 26.50. Utrka fantastična, Sanja i mi još nismo svjesni što to znači. Pa nisam, svi me sad pitaju kako se osjećam, kako doživljavam taj svjetski rekord, dakle, zapravo sam počela doživljavati da sam ga oborila i da je tu zlatna medalja, evropska prvakinja, ali još mi nekako emocije nisu mi slegle, nisam još došla sebi. Svi ljudi koji su uz mene bili, kao što i Tomislav Karlo rekao prije starta, Sanja, ti si spremna za svjetski rekord i moj trener. Dakle, ja sam bila svjesna da mogu boriti taj svjetski rekord i pošla sam sa puno samopouzdanja i rekla sam sama sebi, sad Sanja njima pokaži što si ti prošla kao dijeta, što one nisu prošle i napravi ovaj rezultat i za sebe i za sve ljude oko sebe. Prkos, hrabrost i ponos doveli su Sanju Jovanović u sam vrh svjetskog plivanja. Prva Hrvatica s tim naslovom u povijesti. Postala je najbrža plivašica svijeta sa 26.50. I zato, ako primijetite da joj zakiši u oku, to nije zbog oca koji je ostavio s još tri sestre dok su bile sasvim male. To nije zbog milijun pređenih kilometara u boli, niti zbog mame Marije koja se ovih dana bori s opakom bolešću za život. To je samo kap vode iz bazena koja se dugo, dugo skrivala u kutku oka.